trebamo se uzdizati iznad ovog uspjeha našega zajedničkog. Nego zahvaljujemo dragom Bogu što nas je okupio u svojoj ljubavi ovdje. Izvan zajednički. I predajemo ovaj koncert njemu, u ruke njegove. Pojedinačno na svakoga od nas, neka sve prođe u najboljem redu. Idemo dalje s koncertom. Hvala. Želim vam prije svega izraziti svoju duboku zahvalnost što ste došli u ovako velikom broju. Što ćemo ponovno koncertom pokazati hrvatsko zajedništvo. Jer došli ste iz svih hrvatskih krajeva. Ali ne samo iz hrvatskih krajeva. Došli su i naši prijatelji iz drugih europskih zemalja, koji također kao i mi Hrvati njeguju vrijednosti, one koje i mi Hrvati vrednujemo, a to su ljubav prema Bogu, obitelji i svojoj domovini. Zato možemo odavde poručiti i cijeloj Evropi da se vrati svojim korijenima, svojoj tradiciji, da se vrati svojim kršćanskim korijenima, jer jedino tako može biti ponovno snažna. Dragi prijatelji, večeras ćemo kroz pjesme proći razne teme koje govore o našoj dalekoj prošlosti i ne tako davnoj prošlosti. A zašto ćemo pjevati o tome i zašto pjevamo o tome? Zato da učimo iz naše povijesti, da budemo ponosni na nju, da vrijednujemo i ljubimo i držimo do onih naših junaka koji su je stvarali. Evo ti imamo rada, sekretu pravo tijelo. Sada si vidio. Kao da je zemlja izgubljeni svijet, svađaju se na duša sijela, još jecaju planine i povijek.
koga ne poznam. Na hrvatskom jeziku ta riječ znači dođi Gospodine, slobodu, miru i vjeri, roda i doma, puka svoga hrvatskoga. Neka u tvom srcu uvijek ima pjesma, zaboravljuju istinu,